Hello everybody, dobrý den. It's really a huge honor for me to be here today because it's our common success. It's a huge success not only for the Croatian citizens, it's a success for the citizens of the whole EU. Svečana prilika I mislim da je ovo odličan trenutak na početku turističke sezone koja, kao što vidimo, je već počela u Hrvatskoj, da pokažemo našim češkim prijateljima I ministru koji je vodio sjednicu vijeća na kojem je donesena povijesna odluka o ulasku Hrvatske u šengensko područje, da nismo zaboravili I da ne zaboravljamo one koji su nam bili od presudne pomoći. Juna ove godine u Hrvatskoj I posebna mi je I čast I zadovoljstvo da sam u sve ime Republike Hrvatske mogao na ovaj način I zahvaliti. Potrage traju nekad duže, nekad traju kraće, nekad traju puno duže od dva mjeseca. Prema tome, ja mislim da je policija već prvih dana, ako se sjećate, u travnju odradila takav posao da je već sud donio odluku o istražnom zatvoru za svu četvoricu počinitelja. Dakle, oni su se predali jučer izravno u zatvorski sustav. Ja sam siguran da su se predali zbog toga što su znali da bi ta intenzivna potraga koju hrvatska policija je vodila bi prije ili kasnije dovela do njihovog uhićenja.